Kakav je bio? Da. Bio je neočekivano dobar, iskreno. Zato što si me iznenadio konceptom za koji smatram da je izuzetno inteligentan i ono što mi se ponajviše dopalo u izvedbi ovog programa je to što praktički nije bilo nikakvih PowerPoint prezentacija, nego smo cijelo vrijeme stvarno radili. I to je ono što smatram najvrijednijim u ovom treningu, dakle nije bilo ono iz katedra slušanje i zapisivanje, nego participiranje u rješavanju zadataka temeljem znanja koje smo tada usvojili. Ali to smatram izuzetno vrijedno. Kad bi izdvojio onako za sebe jednu stvar najvrijedniju što nosiš za sebe za ovom programu, Pa osjećaj s kojim sam odlazio sa svakog od treninga, a to je baš sam se dobro osjećao, jer i sama izrada programa i ljudi u grupi, moram priznati da će mi ostati dulje vrijeme u sjećanju, jer zajedno smo se stvarno i dobro družili i sve što smo radili smo stvarno radili kvalitetno i koliko sam naučio od tebe, toliko sam naučio i od njih i to je ono što mi cijela ova priča nosi.